Odgovora nema, rekli su nam pomoć. A mi radimo još jedan dana. Mi idemo od ponedjeljka, idemo na biro, na burzu, 170. Par radnica će, 5-6 radnica će ostati. Da se ne ugasi firma, što je dobro od stečajnog upravitelja, jer naravno da je teže otvoriti firmu kad je ugašena nego kad postoji. Da. I nadamo se, neki naznaka ima da nekakvog posla ima. Mirela, vi ste dakle sada sindikala, za tako kažemo. Pa samo nam recite točno ime i prezime i funkciju koju imate. Tako je, ja sam Mirela Bonić, sindikalni povjerenik novog sindikata. Znači, branim ove moje djelatnice skupa sa sobom, što kaže, teško nam je. Znači, šta je država dozvolila da nam se desi ovo što nam se desilo? Mi smo jedina hrvatska tekstilna firma koja je još postojala na funkciji. Eto, desilo se to što se desilo, mi smo se državi obraćali više puta, znači državnom vrhu, da nam se javi, jer smo osjetili da nešto neštima u našoj firmi, u našoj proizvodnji, da smo sa gubitkom, ali niko nije vodio brigu o tome. Znači, radili smo, desilo se to da smo ostali bez 3 plaće, vidjeli smo da je to nešto strašno, mislim, osjetili smo. Čujte, to je bio minimalac, taj minimalac je nama dosta vrijedio. Mislim, kako za koga, svako ima svoje primanje i zna ga cijeniti, mi smo ga cijenili, jer to je primanje kakvo je. Znači, nije nam se država obratila skroz dok nismo došli na Markov trg. Kad smo došli na Markov trg, primili su nas, obećali su nam svašta, eto, obećali su nam te 3 plaće isplatili su. Obećali su nam naći strateškog partnera da bi mogli dalje poslovati. Međutim, kako smo odande došli, dobili smo 3 plaće, od tada nam se niko ne javlja. Otišli smo pod stečaj. Pod stečaj smo otišli 14.7. Radimo u stečaju, posla nema za sve djelatnice, trenutno radi oko 20 djelatnica, jer nemamo posla, stečajni upravitelj je tako odredio, jer vidi da nema pomaka. Mi u stvari nećemo ni dobiti ovu plaću, jer nemamo od kuda, teško nam je. Evo, naši gledatelji, slušatelji imaju dojam, riječ je o 170 djelatnica. Tako je, riječ je o 170 djelatnica. Kažem, 20 ih radi, završava ovaj posao do 22. tada bi išli svi na put. Ako se ne bi pojavio nekakav posao, mi smo očekivali od države da će nam pomoći, kao što su i rekli, ali od toga izgleda ništa. Borimo se, sindikati se bore, mi se borimo. Želimo raditi dalje. Je li to onda osnovna poruka, evo, i vladi i državi? Osnovna poruka, normalno, nas 172 djelatnice, mi želimo i dalje raditi. Znači, mi smo šivali i košulje, ne samo košulje, sve što je bilo potrebno. Radili smo i program bluza, mi smo spremni raditi sve. Znači, mi imamo i hrvatsku vojsku i policiju, mi ne možemo taj posao dobiti košulje. Čisto ilustracije radi, dakle, košulje nekada Orljavine gotovo da se nisu ni mogle naći u Hrvatskoj, sve su bile u izvozu. Tako je, mi smo surađivali sa njemačkim Olimpom 50 godina. Olimp želi dalje suradnju, ali je se želio čuti sa državom. Normalno, mora imati nekakvu sigurnost za dalje. Država se oglušila, nije mu se htjela javiti. Sad. Evo, dakle, još jedna djelatnica, samo nam se predstavite. Lucija Kljajić. Lucija Kljajić. Da. Dobro, gospođo Lucija, koliko ste radili? 29 godina. 29 godina. Sada na burzi? Sada na burzi. Nekad su plaće bile lijepe, a sad u zadnje vrijeme... Da, smo s ponosom rekli, mi radimo u Orljavi, a sad nas sramota, svi nas zalijevaju. I sad smo ostali i bez te malo sramote što smo dobili. Vjerujete li da će se možda moći ponovo raditi? Još uvijek vjerujem. Još uvijek vjerujemo. Imamo sindikata koji je na našoj strani, imamo našu saborsku zastupnicu. Jedini oni, nažalost, onaj glavni gazda kojeg treba voditi brigu o nama, od njega ništa. Jeste se uopće čuli s njim? Jeste razgovarali? Mele su slali, nikome odgovora nije postao.
nekoliko puta. Jel mislite na premijera? Na premijera. Da. Aha, na premijera. Poslali ste mu upite, ali niti šta? Ne. 4 maila je slano uzastopno, odgovora nije bilo. Da nisu možda godišnji odmore? Ne, nije to sad slani mailo. Slani su mailovi prije 4 mjeseca. Žalosno. Ja vjerujem da ste tužni. A jo, tako se osjećaš odbačeno. Ono, zaista grozno. Grozan osjećaj. Smo nismo mogli vjerovati da će do ovog vrća. A Pavić Mirjana. Bila sam članica radničkog vijeća, sad sam normalno radnica, uskoro i bez posla. 28 godina staža. Da, 28 godina radnog staža. 48 godina i sad, ko će nas primiti? Niko. Nismo više za nigdje. Međutim, imate proizvod, jel? To je svjetski poznat proizvod. Da. To je svjetski brend za kojega smo radila, ali navodno je odustao, jel? Zbog toga što se vlada nije očitovala u par navrata, zato smo išli na Markov trg. Postigli smo da dobijemo te tri plaće što su nam bili dužni i gospodin Horvat, ministar, nam je obećao da će se potruditi da mi dalje poslije ovoga, da kad dobijemo ta svoja prava, da odemo i na burzu, ali da zadržimo i radna mjesta, ali do onda niko se nije javio, ni naši ovi lokalni moćnici, ni gospođa županica, ni gospodin ovaj gradonačelnik, niti iz Zagreba bilo tko. A svi su nam obećali da će pomoć, da ostane tu Orljava raditi i najviše se mi trudimo, radnici i sindikat, da se nađe taj nekakav posao i da opstanemo raditi. Pa, ne može se to riječima opisati, teško je to doživjeti. Najviše nas boli sve, mene osobno, to što je država vlasnik i što ona ne vodi brigu o svojoj firmi i o svojim radnicima. To jako boli. Jako boli. Naš premijer, moram ga prozvati, se volio hvaliti kako daje državnu potporu firmama da opstanu, a mi uslijed te državne potpore idemo svi na burzu. Teško. Teško stanje. Teško, vrlo teško. I emotivno. Ima jedna stvar koju sam čuo malo prije, da neki od vaših kolegica moraju obučavati mlađe koje će ostati raditi, a da one idu na burzu. Tako je, da, to nas isto zanima. Stvaraju se, baš negativna energija je sad, tjedan dana pred kraj. Mislim, to su malo za mene dječje igre. Mislim, netko tko radi 30 godina ide na burzu, a netko tko radi 2 godine se uči za taj isti posao koja žena zna raditi, taj posao, mislim, ono, treba naučiti tu koju ne zna, a ova nek ide na bira, ova nek ostane. Ali evo, neka od vaših kolegica i dalje vjeruje da će se to... Pa, ja isto vjerujem i ne smijemo šutiti, moramo se boriti, evo, prozvat ćemo i vladu i resorne ministre. Mislim, kad smo bili na Markovom trgu, rečeno nam je u roku 10 dana da će isplatiti 3 zaostale plaće.